Prije nekih 10-15 godina, kada je to bilo potrebno za unutarnje političke odnose u Hrvatskoj i Sloveniji, Janša i tada Sanader, koji su bili dio iste europske obitelji, europske pučke stranke, vrlo lako i brzo su se dogovorili oko toga da naprave incident na granici koji je trebao pomoći jednom i drugom da si dignu rejtinge unutar svoje zemlje. Sada Plenković očito pomaže drugoj sestrinskoj stranci, onoj Vučićevoj, jer je ona isto dio europske obitelji kao što je i HDZ, da u situaciji kada doma ne ide dobro, pronađe vanjskog neprijatelja na kojeg će svaliti odgovornost. Hrvatska to nije. Za razliku od sulude Vučićeve imaginacije potrebne za isključivo unutarnje političke odnose, u stvari Hrvatska je jedan od najvećih prijatelja Srbije. Znate zašto? Jer dok god Hrvatska ne bude imala stabilnog, demokratskog i razvijenog susjeda na svojoj istočnoj granici, bila to Srbija ili Bosna i Hercegovina, Hrvatska će imati problem. Nama je u interesu moderna, demokratska i razvijena Srbija. Vučiću to nije. I nije Hrvatska neprijatelj Srbije, nego je to Vučić.